Poštovane dame i gospodo, dragi naši članovi, prijatelji Hrvatske udruge Benedikt, sve vas srdačno pozdravljam večeras uoči blagdana Svetoga Benedikta. Hvala našem Dom Mladenu na predslavi Svete mise. Također zahvaljujem i doktoru Miru Kovaču na dolasku i hvala vam što ste se odazvali. Isto tako pozdravljam u ime predsjednika Vlade Republike Hrvatske Andreja Plenkovića, gospodina Blaženka Bobana, našeg župana. Isto tako pozdravljam predstavnika grada Splita, gospodina Matu Omazića, pročelnika Upravnog odjela za društvene djelatnosti. Dopustite jedan kratki uvod zašto smo večeras ovdje. Danas, kada se Europa suočava sa demografskim padom, duhovnom prazninom i globalnim izazovima, Sveti Benedikt i njegova ostavština ponovno dobivaju na značenju. Njegov model života poziva na obnovu duha, izgradnju zajedništva i odgovornost prema čovjeku i ovome svijetu. On nas podsjeća da Europa neće opstati bez duhovnih temelja na kojima je sagrađena. Papa Ivan Pavao II. 1990. godine istaknuo je: neosporna je činjenica da za stvaranje novog i trajnog jedinstva važnu ulogu imaju politička, ekonomska i pravna sredstva, ali je potrebno također pokrenuti etičku i duhovnu obnovu koja crpi iz kršćanskih korijena kontinenta. Benediktinsko geslo Ora et Labora i danas je aktualno kao duhovna i društvena paradigma, osobito u vremenu sve veće sekularizacije i duhovne dezorijentacije Europe. Sveti Benedikt pokazuje nam put obnove, ne kroz ideološke sukobe, već kroz povratak unutarnjoj disciplini, zajedničkom životu, poslušnosti i radu, čime se ostvaruje temeljna čovjekova svrha, služiti Bogu u miru i zajedništvu. Papa Pavao VI. Proglasio je Svetog Benedikta zaštitnikom Europe 24. listopada 1964. godine, istaknuši njegovu zaslugu u izgradnji kršćanskog duha Europe i pomirenju naroda. Istaknuo je, i citirat ću i s time završiti: on je bio navjestitelj mira, utemeljitelj jedinstva i učitelj civilizacije. Hvala. Sada pozivam našeg župana, gospodina Blaženka Bobana, da se ispred, kao i izaslanik Vlade i premijera obrati. Gospodine župane, izvolite. Hvaljen Isus i Marija. Dragi prijateljice i prijatelji, srdačno vas pozdravljam nakon toliko godina zajedničke suradnje. To uistinu mogu reći u svoje ime, u ime evo ovdje Ivana Bačka kao aktivnog člana, vašeg predsjednika, našeg djelatnika, Rade, ali svi odreda bez obzira da li imali kakvu vezu ili sponu sa županijom. Županija smatra sebe dijelom udruge Benedikt. Ono što želim posebno naglasiti, da vas pozdravljam ovdje i ime izaslanika, čiji sam izaslanik danas, predsjednika Vlade Andreja Plenkovića. Slušajući homiliju doktora Mladena Parlova, na početku ću se odmah ispričati, reći ću, bit ću s vama nekih 20-ak minuta. Naime, ispred HNK ovdje večeras nastupaju upravo oni o kojima je Don Mladen govorio, a mi u županiji se intenzivno zalažemo, Hrvati u drugom, trećem koljenu iz Novog Zelanda i Australije sa svojom kulturnom udrugom Kralj Tomislav, a u sklopu naših 1100 godina proslave Hrvatskog kraljevstva. Mi smo bili glavna spona za dolazak u Hrvatsku njima, ali su to iskoristili. Ovaj mjesec dana će biti u 4-5 županija, po jedan nastup u svakoj županiji imati, i zbog toga sam iznimno sretan što su neke druge kolege župani to prihvatili, a mi smo evo večeras domaćini, tako da ću ih u HNK kratko primiti, a on poslije toga u 21 sat, ako ovo završi tribina, zavisi koliko će doktor Miro Kovač držati predavanje, će može svratiti tu ispred HNK, bit će jako zanimljivo vidjeti te ljude. Moram reći da ovdje, ulazeći u ovu dvoranu, čuo sam tu jednu gospođu gdje svoj susjedi, prijateljici koja sjedi do nje, kaže: ne treba se sramiti reći slabo čujem. Da, svi mi u duhu propovjedi Don Mladena, ali i temeljnih činjenica
se moramo ponašati, da slabo čujemo. I ove dane što smo slabo čuli, što moramo slabo čuti, kroz medije, kroz portale, kroz ljutnju i srdžbu za 550, 650 tisuća mladih koliko ih je bilo. Bolje je da slabije čujemo, a da puno jače čujemo otvoreno srce, ljubav za domovinu, za bližnjeg, za brata čovjeka, jer na taj način smo sve bliži postulatima Svetog Benedikta. Uostalom, na njegovim temeljima se početna ideja stvaranja Evropske zajednice u ta vremena kad je stvarana, upravo su to bili temelji njegova nauka u Evropi. Nažalost, krenulo je krivim putem i ne treba od toga bježati. Ali što će pomoći masovni prosvjedi protiv toga? Ništa. Što će pomoći vika i galama protiv toga? Ništa. Pomoći će naše prilagođavanje takvom načinu života. Širenju koncentričnim krugovima u svojoj obitelji, u svojoj zajednici, na svom radnom mjestu i tako dalje u koncentričnim krugovima. To je ono što će puno pomoći. Nismo 5 ili 10 dana ili mjesec dana prije ovog koncerta čuli od mladih pompozne stvari, mi tamo idemo, mi ovo, mi ono. Dapače, bilo je suprotno, neće nitko doći, oddaju karte, prodaju ulaznice, kad na kraju i mimo hipodroma 150 tisuća mladih po nasipu bilo. To je taj tihi rad u koncentričnim krugovima. I to je, kažu oni, ali rijetko će to uroditi plodom. A znate, sve šume koje vidimo po Kozjaku, Mosoru, Velebitu, gdje god vidimo šume, krenile su od jednog zrnca, od jednog sjemena, od jednog stabla. I na taj način gradeći plemenitost, gradeći empatiju prema bratu čovjeku, gradeći ljubav prema svom kraju, svojoj vjeri, zasigurno će i ta Evropa postati jednom šuma dobrote, šuma kakvu Benedikt je priželjkivao u ono vrijeme kada je zagovarao to u Evropi. Mi, samo ću jednu rečenicu dopustite, kada je već na mladen kroz homiliju spomenuo naš povratak korijenima, srcem je ogromno bilo nazad, ovo će Ivane mjesec i po dana, iz Južne Amerike, 59 mladih ljudi došlo ovdje zainteresirati se za taj naš projekt, ili neki za ostati studirati, neki čak za savršenim, za radnim mjestom. Iznimno smo sretni i ponosni na to i to nam je dokaz da već prvu godinu tog našeg projekta ima rezultata i ima efekta. Ali ako ga budemo širili na druge lokalne zajednice, na druge županije, u koncentričnim krugovima, onda će to uistinu uroditi maksimalnim plodom. Živjeli mi svi skupa, dragi Bog vas blagoslovio, Sveti Benedikt čuvao najprije ovdje nas, pa naš grad, našu županiju, našu domovinu i u konačnici tu Evropu. Živjeli, Bog vas blagoslovio. Hvala našem županu. Sada pozivam doktora Mira Kovača, našeg istaknutog diplomata, sveučilišnog profesora, ujedno dakle bivšeg ministra vanjskih i evropskih poslova Republike Hrvatske, koji će nam održati predavanje pod naslovom Koja je budućnost Evrope, izložene demografskim izazovima, dekristijanizaciji i geopolitičkom natjecanju. I samo jedna napomena malo na početku, ukoliko budete imali kakvih pitanja ili komentara, molimo vas, ostavite ih za kraj. Doktor Miro Kovač će rado odgovoriti na njih. Doktore Kovač, izvolite. Hvala lijepa, dragi gospodine predsjedniče Zaradiću. Evo, sad je proradilo, to je napravljeno namjerno, tako se stvori efekt, jel, da bude više pozornosti. Još jedan put, hvala lijepa, gospodine predsjedniče Zaradiću. Hvala sve one koji nisu iz Ličice. Upravo tako, iz tih krajeva, jel, s jedne i s druge strane. Ja zahvaljujem ovim toplim riječima, gospodinu predsjedniče Zaradiću, na toplim riječima gospodina župana i meni je osobno drago da je gospodin župan dobio ponovno povjerenje građana i birača Splitsko-dalmatinske županije i da može nastaviti
raditi svoj posao, kao i do sad, predano, s narodom, bez arogancije, što smatram vrlo važnim. Mnogi se izgube kad su na funkcijama i onda misle da vladaju svijetom ili jednim krajem ili jednim gradom. Na svu sreću, ako tako smijem reći, koliko ga poznaje našega župana Blaženka Bobana i prije gradonačelnika Solina, nikad takav nije bio, a takav neće ni biti. Tu je naš dom Mladen koji je imao isto lijepe riječi za vrijeme propovjedi, govorio o tim ljudskim naočalama, znači taj ljudski pogled. Moj će, budući ja nisam duhovnik, iako sam bio dugo ministrant, ali nisam duhovnik, ja ću ovo danas govoriti kroz prizmu ljudsku, ako dopustite, naravno u duhu ovih prostora i u duhu Hrvatske udruge Benedikt. Jako sam zahvalan da smo se danas okupili, da ćemo moći malo i nakon ovog mog izlaganja malo i konverzirati, ako budete zainteresirani, naravno, za razgovor. Rekli smo, budućnost Europe izložene trima stvarima: demografskim izazovima, dekristijanizaciji i geopolitičkom natjecanju. Ja ću krenuti sa ovom prvom stvari, demografski izazovi. Kad malo pogledate rezultate izborne, u Hrvatskoj još ne, ali u toj, pod navodnicima, staroj zapadnoj Europi, Njemačkoj, Italiji, Austriji, Francuskoj, pa gore i sjevernije, u Skandinaviji, u Nizozemskoj. Rezultati izbora su simptom demografskih promjena tih država. Zašto se javljaju stranke koje apostrofiraju probleme koji su vezani za ilegalne i legalne migracije? Jer je narod, tamošnji narodi, birači, su destabilizirani. I onda glasaju za stranke koje govore otvoreno, bez kompleksa, neke naravno i manipuliraju. To je tako. Demagozi su, ima toga naravno, uvijek je toga bilo, s osjećajima ljudi i onda uspijevaju poentirati. Svuda tamo gdje etablirane stranke govore otvoreno o strahovima ljudi, koje neko može smatrati i opravdanima i neopravdanima, sad to ovisi o osobnoj perspektivi, jel? Gdje se govori o tome otvoreno, gdje se rješavaju problemi i uzimaju ti strahovi ozbiljno i problemi rješavaju, tamo te nove stranke ima manje uspjeha. Jedan recentan primjer je socijaldemokracija u Danskoj. Socijaldemokrati u Danskoj, znači jedna lijeva opcija, lijeva demokratska opcija, rješava, sad su predsjedavajući Europskom unijom, oni su vrlo rigorozni kad je riječ o migracijama. I smanjili su broj, naravno, i ilegalnih migranata, azilanata, i shvatili su Danci da ima kvartova u Danskoj, u gradovima, gdje imate velik postotak stranog stanovništva, koje nije ekonomski aktivno, koje je na planu obrazovanja neuspješno i naravno tu se stvaraju problemi. Mladi ljudi koji su nezaposleni, koji nisu obrazovani, koji ne mogu postići odgovarajuće rezultate koje ne zamišljaju u društvu, ti ljudi, da se izrazim malo sad narodski, skloni su tome raditi gluposti. I šta rade Danci? Oni njih raseljavaju, oni razbijaju kvartove, oni deložiraju ljude. Jer su shvatili da je to jedini put. U Velikoj Britaniji imamo lijevu opciju. Znači imamo Keira Starmera, laborist, znači radnička stranka. Taj Keir Starmer, on je u biti na liniji Tonija Blaira, ljudi koji su govorili o takozvanoj rodnoj ideologiji, koji su primali u velikom broju migrante, i ilegalni i nelegalne. Ja sam bio više puta u Velikoj Britaniji i prije 20 godina kad smo se borili za članstvo u Europskoj uniji, kad su oni hvalili velikim brojem imigranata, ali uglavnom ovih iz baltičkih država, iz Poljske, koji su bili potrebni na tržištu rada.
Danas Keir Starmer, britanski premijer iz lijevog spektra, kaže prije nekoliko tjedana, otvoreno, doći u Veliku Britaniju je privilegij. Nije pravo doći, mene recimo, ili nekog od nas u Veliku Britaniju, to je privilegij. Kako se mijenja retorika, jer je vrag odnio šalu, opet još jedan podnarodski. Gospodin veleposlanik u SAD-u i bivši ministar, bio 2 puta ministar za ime Tonija Blaira, znači to je ta stranačka obitelj, zove se Mendelsohn. On je pisao onaj manifest 3. put, kad je Blair dolazio na vlast, neka kombinacija sa Schröderom, kao kako reformira socijaldemokraciju. Taj Lord Mendelsohn je neki dan dao intervju za Financial Times i rekao je da je to bila glupost koja se radila sa tom woke i rodnim ideologijama, da se to pretjeralo. Nisam bio siguran da to zaista govori, on zaista to, taj Lord Mendelsohn, iz tih lijevih demokratskih voda. Da, to je bio Lord Mendelsohn. Da bi na kraju, neću mijenjati temu, samo spomenuti usput, da bi na kraju Tony Blair, njihov, ajde neću reći duhovni otac, ali ajde mi dugo vlada, 10 godina bio premijer, koji je bio u Hrvatskoj prije 2 godine, na jednoj konferenciji, inače ima jednu tvrtku, gdje zarađuje novce kao konzultant, uspješno, prešao na katoličanstvo, i to znamo. Tony Blair je prije nekoliko tjedana objavio jedan tekst na svojim web stranicama koji je izašao u jednom konzervativnom britanskom dnevniku s naslovom Pogriješili smo s politikom klimatskih promjena. Tony Blair, ne nekakav pod navodnicima desničar. To se događa u onoj socijaldemokraciji koja je shvatila da je vrag odnio šalu. Da treba uvažavati strahove ljudi i da treba zaustaviti taj trend koji razara društvo. Evo nekoliko brojeva. U Njemačkoj je svaki 4. stanovnik stranog podrijetla ili ima nekog u obitelji koji je stranog podrijetla. I to se uglavnom odnosi na zapadnu Njemačku, staru zapadnu Njemačku. To znači da je postupak još već. Prije nekoga dana sam bio na nekom putu, bio u Finskoj, vraćam se i slušam intervju jednoga na francuskom radiju, na radio postaji, slušam intervju sa jednim Belgijancem, odvjetnikom, bivši senator. I on nešto govori o stvarima, o fenomenima u Belgiji. Ja sam kasnije provjerio te podatke jer ljudi su skloni demagogiji, naravno, pa možeš provjeriti možda politički aktivan, pa onda pretjeruje, nikad ne znam. Međutim, on je bio pravo s ovim podacima i kaže ovako, u Belgiji postoje 3 regije. 3 regije i 3 jezične zajednice. Sve oni imaju svoje vlade i parlamente. Postoji Valonija, gdje se govori francuski, jug, postoji sjever Flandrija, koja je prosperitetna, i postoji Brisel, glavni grad, tako se zove se Brisel, kapital regije. U tom Briselu kapital ima 1 milijun stanovnika, otprilike, možda malo više. 22% stanovništva tog Brisela je podrijetlom, to su podrijetlom stari Belgijanci. 22%. 60% stanovništva glavnog grada Belgije, regije, Brisel, glavni grad, su ljudi koji su podrijetlom izvan Europe. A ostatak su europski doseljenici, bili oni Hrvati, Francuzi, Rumunji, nije bitno što, iz Europe. 60% su ljudi izvan Europske unije. Ja sam dolazio u taj Brisel 90. godina, pa ga se sjećam, znam kako je izgledalo tada. Sad je to još jedna entu potenciju, se radikaliziralo, promijenilo. Tako da danas imate tamo stranku jednoga Belgijanca, prethodno Marokanca, koji inače govori nizozemski, on iz Flandrije, iz tog dijela, osnovao je stranku i ta stranka je ključna sada za formiranje vlasti u Briselu, u toj regiji, za vladu, koji je govorio koji ima simpatije za šerijat. To je situacija u glavnom gradu Belgije, provjereno. Sad nije neka propaganda na nekom portalu, neko nešto objavio, to je realnost. To je Brisel, glavni grad regije, jedna od 3 regije u Belgiji, a usput, kao što znamo, sjedište institucija Europske unije i NATO saveza. To je realnost u zapadnoj Europi.
puno među vama ima ljudi koji su povezani sa Hrvatima koji žive izvan Republike Hrvatske, posebno u srednjoj Njemačkoj, kad govorimo o zapadnoj Europi. Znamo kako se tamo promijenile stvari u Njemačkoj, kako se mijenjaju u Francuskoj. I o tome se nije smjelo govoriti otvoreno. Jedan njemački socijaldemokrat, opet govorimo o njima, zato oni su simptomatični. Jer ako nekom govorite koji je recimo desni, onda to je tipično da će on to reći. Govorimo opet o ovim lijevima koji su se na vrijeme osvijestili. Jedan bio je čak i član upravnog vijeća Bundesbanke. Sam je podrijetlom hugenot francuski, znači protestant koji su pobjegli od Francuze, jer to je bila netolerancija, pa su naselili u Pruskoj. To je Saracin koji je objavio prije 12-13 godina knjigu Njemačka sama sebe ukida. I nakon 5-6 godina, kod njih to kompliciran proces pravna država, on se toga drže Njemci, barem o tome investiraju, i on nakon 5-6 godina raznih zavrzlama u stranci ipak na kraju isključene strane iz tog SPD-a. On je bio i senator u Berlinu, znači to je berlinska vlada. Danas, to što je govorio taj Saracin prije 10 godina je prihvatljivo. Jer su se stvari tako promijenile. Znači, u situaciji u zapadnoj Europi je ovakva uglavnom. Vidite, kad govorimo o zapadnoj Europi, mislim konkretno na zapadnu Njemačku, staru zapadnu Njemačku, gdje je bilo 5 milijuna stranaca 90. godine, kad se Njemačka ujedinila sa zapadna sa istočnom, 95 milijuna stranaca, tamo ih je bilo oko 150.000 istočne Njemačke, uglavnom ovih takozvanih ugovornih radnika Vertragsarbeiter, ovi iz Čilea, Vijetnama, ali nisu bili integrirani u društvo. Danas u Njemačkoj imate otprilike ugrubo, imate negdje oko 14 milijuna stranaca, s tim da imate velik broj ljudi koji su u međuvremenu naturalizirani, znači više nisu stranci. Znači oni su već Njemci samo podrijetli. Ali rekao sam vam uvodno, četvrtina, znači svaki četvrti stanovnik Njemačke ima takozvanu, kako on to kažu, sa prevešću doslovce, ima useljeničku priču. To je realnost. I sad, ako je to tako u Njemačkoj, u Francuskoj, u Nizozemskoj, u Danskoj, inače skandinavskim državama, možda malo manje u Finskoj, tamo sam ponekad pa znam, Austriji, oni nas teško mogu razumjeti. Jer postoje dvije Europe, barem dvije. Postoji ta, pod navodnicima, stara Europa, koja je prije 100 godina bila uglavnom monoetnička po državama, naravno bilo manjina, ali uglavnom su to bile monoetničke države, dok u našem dijelu Europe, srednja, istočna, jugoistočna, društva su bila više etnička. Kad se to promijenilo, naša društva su uglavnom monoetnička. Ali mi smo, što je, kad je Rumsfeld govorio, kad su Amerikanci se pripremali napasti Irak 2003. onda je govorio za ovaj dio svijeta, mi smo nova Europa. A ja bih danas rekao sa malo distance, mi smo nova stara Europa. Jer ovdje i u Hrvatskoj, a to je pokazalo što je rekao Dom Mladen župan, to je pokazao ovaj koncert u subotu u Zagrebu, bilo tih koncerata i prije. Mi smo baštinici te izvorne Europe. Mi smo to preuzeli na sebe. A ova stara Europa, ili ako hoćete zapadna Europa, to gleda sa nelagodom. To njima sumnjivo. Kako je to moguće? Mene sad drugi ljudi iz Njemačke, Francuske, sad je Đira napisan tekst u ime Hrvata Francuske, to znam, ovi naši u Njemačkoj još nisu ništa napisali, kako ja barem znam. On se čude, ja govorim, što se uopće čudite? Što je rekao Dom Mladen za vrijeme propovjedi. Ja sam očekivao takve napise. On to ne mogu razumjeti. Mislim, ima zločistih ljudi naravno, ali čak i da nisu zločisti, on to ne mogu shvatiti. Jer njihova realnost je totalno drugčija. Znači, postoji ta nova stara Europa, to smo mi, i postoji ta zapadna Europa, koju mi dobro poznajemo, jer smo tamo živjeli ili imamo rodbine, pa smo tamo znali otići, znamo otići, a društvo se razumije.
I to je taj veliki izazov. Te demografske promjene, izmjene stanovništva, neki govore o zamjeni stanovništva, više tako daleko da je to planirano, to se dogodilo. To se njima dogodilo, a mi moramo biti mudri u Hrvatskoj da se to nama ne dogodi. Jer to ide vrlo brzo. Ja nikom ne imputiram da neko zloči, da neko to hoće. To se dogodi zbog našeg ekonomskog sustava, koji je naš ekonomski sustav, mi smo sretni da imamo slobodu poduzetništva. Naš ekonomski sustav je kakav? Znači imamo kapitalizam koji je baziran na vlasništvu. I samo ona društva, to se pokazalo i u Jugoistočnoj Aziji, koje prihvate takav model, ona se mogu s nama nositi. Znači kapitalizam, vlasništvo, ja sam vlasnik nečega i ja imam mogućnost otići u banku, uzeti kredit na temelju svoga vlasništva, dobijem kredit, još zamijenim, i ja onda mogu s tim kreditom uložiti, plaćam kamate, te kamate me prisiljavaju da budem aktivan. Ako plaćam nekakvu kamatu, ja moram više prevrediti, jer da mogu platiti svoje dugove i nešto zaraditi. To me ne čini aktivno. Kinezi su to kopirali. Otkad Kinezi to imaju, Kinezi napreduju. Prije toga su napravili Japanci. Naš sustav je tako, naravno, ako sam ja poduzetnik, ja moram zarađivati. Ja moram imati radnu snagu. Radne snage nema dovoljno, jer puno naših ljudi je otišlo, a imamo, kao i mnoge druge države zapadnog svijeta, ne samo zapadnog svijeta, imamo manje rođenih od onih koji su nas napustili. Mi smo nalazimo u konkurenciji u svijetu, i među negdje oko 80 država ima taj negativan demografski trend. Naravno, mi u Hrvatskoj skrbimo o tome, mi sad ne razmišljamo o Poljskoj ili o Japanu, to nas se toliko ne zanima, to je logično tako, ali to je realnost. I naravno, tu je velika konkurencija, jer će naravno htjeti Japanci uzeti najbolje za sebe, a Hrvatima što ostane, ili Njemci ono što najviše njima paše, a Hrvatima što ostane, normalno, tako, u toj borbi za kadrove, za ljudske resurse. Bili to zubari, profesori, varioci, nije bitno, ono što je potrebno tržištu rada. Znači, to je demografija. Imamo manje rođenih nego onih što nas napuštaju, imamo migracije, ali imamo u ovom dijelu svijeta imamo neku vrstu oaze. Nismo mi izloženi toliko tim napadima onih koji to ne razumiju, gdje smo bili dovoljno mudri da se ne tučemo previše s nekim strukturama u toj staroj zapadnoj Europi, a to moramo znati. I moramo se zaštititi od prevelikog migracijskog priljeva. To će trebati mudrost. Naše države, naše politike, naših hrvatskih ljudi, a pameti u Hrvatskoj dovoljno ima. Drugi element, rekli smo dekristijanizacija. U Njemačkoj, zašto govorim o Njemačkoj? Ona je na neki način, najviše o njoj, ona ima utjecaj koji je fundamentalan za cijelu Europu. Znači, kad su Njemci primili izbjeglice, eklatantan primjer, 2015. gospođa Merkel, kad je ona u biti podlegla, ja nju ne branim, ali realno, podlegla je tom pritisku, onda je to imala posljedice za sve nas. Znači, Njemačka je takva država koja ima utjecaj za sve nas. Jedan put je češki predsjednik Klaus, bio sam na neki dan u Skopju, na tribini, rekao u jednom intervju za njemački tisak, Češka je dio njemačkog gospodarskog prostora. I to je točno, ali i Slovenija, i Slovačka, i Mađarska, i mi smo. Pa i ovi susjedne države u Istoku su dio njemačkog gospodarskog prostora. To je realnost. I ako u Njemačkoj se dogodi da padne njihov bonitet, da izgube ono što kažu župan Boban, jako dobro znam o čemu govorim, te rating agencije koji njima daju najbolji rating, ima samo 5 država u Europi koji ima najbolji rating, Njemačka, Nizozemska, još 3 države. Ako oni padnu, onda se urušava cijela Europa. Zato govorim najviše o njima. U Njemačkoj je prvu skupinu
u Njemačkoj čine nevjernici. To jest oni koji ne plaćaju crkveni porez, prva skupina. Onda dolaze katolici i protestanti. Znači u Njemačkoj ima više nevjernika od vjernika. To je situacija u Njemačkoj. S tim da naravno, posebno istoku Njemačke, zbog komunizma, socijalizma, imate krajeve gdje nema ničega. Brandenburg, Berlin, istočni Berlin, Tiringija, jako u Tiringiji je Martin Luther preveo Bibliju na Wartburgu, jel? Tamo su dekristijanizirani. A naravno, taj trend je prisutan u toj staroj zapadnoj Njemačkoj, u velikim gradovima, imate velik priljev stranog stanovništva. U Francuskoj je jedan gospodin, sociolog Jérôme Fourquet, napisao jednu knjigu prije 6 godina, Otočje Francuska, gdje on govori da postoje nekakvi otoci još, gdje su ljudi još katolici. 6% je samo aktivno katolika u Francuskoj, 6%. I on govori, to nisu moje riječi, u ovim lijepim prostorijama, on kaže, tamo su se katolici sveli na slijednu u Francuskoj. To su grube riječi, ali to je tako. Ja njega citiram, to nisu moje riječi. I što ide s tim, naravno, gubitak i vrednota, o kojima je govorio predsjednik Zaradić, kad govorimo o Svetom Benediktu. Kršćanstvo, a mi smo to naslijedili od židovstva, i Grci, imamo biti 4, i uvijek kažemo, često kažemo, znači, grčka filozofija, jel? Rimsko pravo i kršćanstvo. Stupovi Europe. Jel? Jeruzalem, Atena i Rim. A možemo reći drugčije, što kaže jedan njemački sociolog, umro je prije par godina, počeo je kao lijevi profesor, pametan čovjek bio, iz Poljske, iz Gdanska, kaže 4 stupa su, to su nam dali Židovi, a mi preuzeli, znači svetost života i monoteizam. A od Grka vlasništvo i monogamija. Ja. Pogledaj kakva je situacija danas. U Francuskoj danas eutanazija. Znači ti možeš legalno nekom pomoći da umre. I u Welbeck, pisac je pisao tam prije nekoliko godina, upozorava na tu opasnost. Michel Welbeck. U Švicarskoj također dopušteno. Eutanazija je legalizirana u Francuskoj. A jedan od tih stupova koje sam naveo, i kod nas, katolika, kršćana, svetost života. A više život nije svet. Jer ja jednostavno kažem, ja želim umrijeti. I pomozite mi, doktor. I doktor kaže, u redu, Miro, ako želiš, ja ću ti pomoći. Obitelj se slaže. I nezamislivo, nama teško zamislivo u Hrvatskoj, tako, teško prihvatljivo. U Francuskoj legalizirano, u Francuskoj. Monoteizam, dobro, monoteizam, toga se držimo, ali društva su dekristijanizirane u staroj zapadnoj Europi. Prema tome, sad koliko to još stoji. Monogamija. Razgovarali smo to isto kod konvenciji, ono što se tu, jedna plemenita stvar, borbe protiv nasilja u obitelji, neko želi instrumentalizirati nekakvim definicijama uloge žene u društvu, roda, mislim. Smo danas to više ni prošli. Danas to više ni prošli. Promijenila se klima. Na svu sreću. Jer u Hrvatskoj, to je težak izraz, ali ja ću ga upotrijebiti, neće biti zloupotrebljen, ne samo u nas, događa se kontrarevolucija. Ovo što je bilo ove kontrarevolucije. Vraćanje na tradiciju. I to ne samo od moje generacije, od vaše generacije, ima među nama i mlađih i starijih, nego od mladih, koji se pristojno ponašaju, koji nisu bili nasilni, koji su pokazali solidarnost, koji čak nisu od roditelja, pod navodnicima, indoktrinirani. Da im je neko rekao, moraš ići na taj koncert. Neko su to djeca samo od sebe u velikoj mjeri htjela. I rekli smo, ostaje vlasništva, i to ostaje. Rekli smo, zašto kapitalizam? Kapitalizam postoje, ali taj kapitalizam, on želi ići dalje. I to je ta velika opasnost. Neki dan sam slušao ovoga Tila. Til je onaj
čovjek koji ima onu firmu Palantir, Njemac je podrijetlom u Americi rođen, znači Amerikanac, Silicijska dolina, ima intervju sa novinarom New York Timesa, podcast, sad to je sad atraktivno, podcast. I on ga pita, smatrate li vi da mora opstati ljudska vrsta? A on zastane, ne odgovara odmah. A novinar mu kaže, čekajte, što vi uopće, vi o tom razmišljate, vi premišljate se. Ne, pa i mislim da. Znači, postoji nešto što je vrlo opasno. Tu nisu neke izmišljotine, ja nisam pobornik teorija zavjere, ali čuli smo se toga gospodina Tila, ali i bivšeg savjetnika Billa Clintona za ekonomska pitanja, jednoga iranskog židova podrijetlom odraslog u Italiji, zove se Rubini, koji je predvidio financijsku krizu 2008. godine, Nouriel Rubini, koliko su zvali Houdini, jer je predvidio tu krizu, koji je rekao da postoji ideja da imamo novu vrstu ljudi sa čipom. Znači, to opet nisu moje riječi. Ja citiram ljudi. Gdje je onda tu kršćanstvo? Gdje je tu naša tradicija? Gdje su to ovi stupovi koje sam spomenuo, koji su mi naslijedili od Židova, mi kršćani i od Grka? Ostaje samo vlasništvo. To ostaje. Ovo drugo... Evo ga, tako su i stvari. Moram biti otvoren, to se neće dogoditi preko noći, da se to ubrza, ali postoje ljudi koji su svjesni toga da od te opasnosti postoje. I ponavljam, da ohrabrim sve nas zajedno, mi smo jedna oaza ovdje. I budimo toga svjesni, radimo na sebi, ostanimo predani tome i širimo na pametan način uvjerenje da ne smije doći do realizacije ideja određenih ljudi koji dolaze iz zapadnog svijeta. Što nisu Kinezi ili Indijci. To su ljudi koji dolaze iz Amerike u velikoj mjeri i koji su baštinici naše europske kulture. I oni su ti koji su i gurali ovo sa vokizmom i sa rodnom ideologijom, znači to dolazi sa zapada. To nije došlo iz Rusije, to nije došlo iz Indije, bilo bi lakše došlo iz Rusije ili iz Indije, da upreš prstom i kažeš to je zbog njih. Ne, dolazi iz naših redova. Znači to je samo razarajuće iz naših redova, recimo od naše rodbine, od naše rodbine. U širem smislu, tako. U širem smislu, jer kad govorimo o rodbini, baš sam nekada slušao jednoga pametno kaže u Drugom svjetskom ratu su se tukli anglosasi, i njemački sasi, ali se pobijedili anglosasi. Pobijedili su i u Prvom svjetskom ratu. I sad dolazimo do ovog natjecanja, geopolitičkog natjecanja. Kad danas govorimo o Europi, da je nema nigdje, nije ni čudo, jer Europa je geopolitički potonula ne sa Drugim svjetskim ratom, nego s Prvim svjetskim ratom. Prvi svjetski rat je pokazao da je Europa pala, jer su sile Antante, Engleska, Velika Britanija i Francuska i Italija, nisu mogle same poraziti centralne sile, Njemačku i Austro-Ugarsku. Znači, mi smo bili u Austro-Ugarskoj, mi smo ratovali na strane Austro-Ugarskoj, naši predsi. I u Ukrajini mnogi poginuli, ima dosta hrvatskih kostiju tamo, mi smo se ni pobrinuli za kosti iz Drugog svjetskog rata, a kamoli iz Prvog svjetskog rata. Ali idemo i na tom planu smo bolji već. Ali moramo biti realni, ipak radi se iskorak. Polako i sigurno, ja sam tu optimist, svijet se mijenja, ide to sporo, ali ide, to je važno. Oni su trebali Amerikance zvati u pomoć, da bi ti Amerikanci njima pomogli da poraze Njemačku i Austro-Ugarsku. I ta je pobjeda je bila ključna, jer je ona označila štićeništvo Europe, pa i pobjednika. Taj Prvi svjetski rat, sad imamo u sve te detalje,
on je doveo do toga da je Amerika postala dominantna na vojnom planu, ako je to htjela pokazati, pokazala je, ali i na ekonomskom planu. Često se čudimo danas, i Trumpu kaže ovo s Ukrajincima, ovo je eksploatacija, minerali, to nije u redu. U Prvom svjetskom ratu su Amerikanci kreditirali Britance i Francuze. I drugi saveznike, ali uglavnom njih, kao jače igrače. Nakon Prvog svjetskog rata, Njemačka izgubila rat, potpisala Versailleski ugovor i mora plaćati reparacije saveznici, ovoj pobjedničkoj strani, poglavito Britancima, Francuzima. Ali Amerikanci njima ne opraštaju dugove. Amerikanci su dali novce, svoje novce, Britancima i Francuzima i drugima. I traže povrat novca. A ovi nema platiti s čim, Amerikanci. A zato postoje Njemci koji moraju plaćati reparacije. Šta se događa? Američke banke 20 godina daju kredite njemačkim općinama, gradovima i drugima. Njemci dobivaju dolare, Njemci sa tim novcem otplaćuju svoje reparacije. A onda saveznici dobivaju novce od Njemaca, Francuzi, Britanci, i onda oni Amerikancima vraćaju svoje dugove. I tako dolar postao, ugrubo, tako dolar postao svjetska valuta. To je realnost. Znamo što je bilo u Drugom svjetskom ratu, s jednom detalje. Znači, Europa je od Prvog svjetskog rata marginalizirana. Do tada je bila ona vladala svijetom, uglavnom, s kolonijama. Belgija, mala država, imala je Kongo. I ta njihova tvrtka više ne postoji, sad se promijenila svoje ime Sabena, je bila druga najstarija tvrtka, druga najstarija zrakoplovna kompanija u svijetu. Ali prva je KLM, zbog Afrike, a Nizozemci zbog svojih posjeda po svijetu. I naravno, u tom strateškom smislu, zašto su Amerikanci uopće intervenirali? To je to pitanje. U Prvom svjetskom ratu i u Drugom svjetskom ratu. Zašto su Amerikanci uopće intervenirali? Šta njih to briga? Pa naravno ima za svoj interes. Svoje geostrateške interese. A koji su to interesi? Znači, ima jedan britanski geograf, Mackinder, koji je pisao o tome, početkom prošlog stoljeća, ali još bolji bio nakon toga jedan Nizozemac koji je otišao u SAD živjeti i onda je tamo objavio 2 knjige na engleskom jeziku, bio na Yale-u, koji je umro sa 50 godina, zvao se Nicholas Spückman, u nizozemskom Spikeman na engleskom, se to izgovorilo, koji je napisao knjigu Zašto Amerikanci moraju biti prisutni u Europi i u Aziji. Jer se ne smije dogoditi da postoji hegemon u Euroaziji. Bila su 2 pokušaja da budu hegemoni u prošlom stoljeću. Prvi je bio pokušaj Japanaca. Znamo kako to završilo, na kraju s atomskom bombom, sa 2. I bili su na drugoj strani Njemci, koji su htjeli što? Što su htjeli Njemci? Mi ulazimo u ovaj plan rasistički, istrebljenja i Slavena, i Poljaka, i Židova, ne ulazimo sad u to znamo, to smo sve učili u školi, jel? Nego Hitler je htio da Njemačka bude hegemon u Europi. I da su Njemci porazili Britaniju, postali bi hegemon. I on su to spriječili. Američka intervencija je spriječavanje Njemačke da bude hegemon u Europi. I dan danas je to tako i nikad neće dopustiti Njemci, Amerikanci, dok mogu da postoje hegemon u Europi, a samo postoje, 2 države bi to mogle biti, Francuska i Njemačka. Francuska nije dovoljno jaka, Njemačka bi mogla biti, ali dobra 2 puta poražena, tako da Njemci to više neće činiti, to je moja pretpostavka.
i naravno na istoku Japan. Međutim, više Japan na tom planu nije ambiciozan i nema ni te mogućnosti, postoji samo jedna država koja to može biti, a to je Kina. I koja ima tu ambiciju. I ko to ne skriva. Kinezi žele biti hegemon u Aziji, u Istočnoj Aziji. I Amerikanci će napraviti sve što mogu, sve, da bi spriječili da Kina postane hegemon. Jedini hegemon koji postoji u svijetu su Amerikanci. Oni su u zapadnoj hemisferi, tamo gdje jesu, su hegemoni. To znači postoji jedan tigar, zove se SAD, ovo drugo sve skupa je simpatično, Kanada, ne znam, Meksiko, Brazil, Argentina, to je sve fino i krasno, ali tu nema snage. Znači, jedan hegemon postoji, tu je Amerika, i taj hegemon neće dopustiti da neke druge postoje hegemoni. Sve dok mogu, naravno. Tako da, ono što mi vidimo jest da se Amerikanci pripremaju za tu, nastavljaju se pripremati za tu konfrontaciju s Kinezima. Rusi im nisu prava prijetnja, nemaju te mogućnosti ih ugroziti, naravno u slučaju nuklearnog sukoba, naravno da bi mogli, ali govorim sa vojnim snagama. I mi idemo u tom smjeru. Idemo u tom smjeru, zato sada i svjedočimo čemu? Naoružavanju. Znači, američke banke financiraju naoružavanje u SAD-u. Amerikanci su shvatili da su napravili veliku grešku. Znači, Amerikanci. Američki gospodarstvenici su zbog želje za što većim profitom su prije 30 godina radikalno delokalizirali proizvodnju u Aziju, a i Europljani, ne računam tu Hrvatsku, mi tada još nismo mogli ni biti, ali Britanci, Njemci i drugi, proizvodnja je završila uglavnom u Kini. Više od 30% svjetske proizvodnje je u Kini. Amerika nema mogućnosti proizvoditi onoliko oružja koliko je bilo potrebno Ukrajincima, a ne možemo ni mi Evrope. Nakon Drugog svjetskog rata, 1945. godine, 50%, 49% proizvodnje svjetske manufaktura je bilo u SAD-u. Danas je to negdje ispod 15%. Znači, Kina proizvodi. I ovo što je radio Biden, si govorio o Trumpu, kakav, zbog njegovog karaktera, riječnika, koji se mnogima ne sviđa, a ja uvijek kaže, nema gledati što on govori, slušaj što on govori. Prate ono što on radi. Je kao bio fin, malo smušan čovjek, ali je fin. Šta je radio Biden? Donio je zakon o borbi protiv inflacije. Što se država taj zakon? Privlačenje stranog kapitala i proizvodnje u SAD, gdje su energenti 4 puta jeftiniji plin nego u Njemačkoj, i ja sam njemački poduzetnik, imam čeličanu, i bolje otići u Ameriku proizvoditi čelik, nego u Njemačkoj, jer je preskup. Mi smo se odrekli energenata ruskih zbog ruskog napada u velikoj mjeri, nismo u potpunosti, na Ukrajinu. Znači, mi smo već pod Bidenom svjedočili tome da su Amerikanci htjeli vratiti proizvodnju u SAD. Ovaj sad njegov nasljednik je, što tiče riječnika i načina kako se izražava, brutalniji, manje fin, ali on nastavlja tim stopama. Imamo tu neke razlike. I sad smo na kraju prihvatili 5% BDP-a, ćemo izdvajati za par godina, tako, za obranu. To je realno. Zašto mi to radimo? Jer se pripremamo za neku moguću agresiju Rusije, ako nam to može učiniti. Ali nema veze, mi smo sada u tom trendu. A i sama Amerika to čini. A to se liči tome što ja govorim, da se ide prema toj konfrontaciji koju mi ne želimo između Amerikanaca i Kineza. I sad dolazimo do zaključka, gdje je tu Europa? Europa je zbog situacije koja ona jest bila već nakon Prvog svjetskog rata, nakon Drugog svjetskog rata, Europa, ta Europa, Europska unija danas uglavnom, ona slijedi. Mi nemamo svoj impuls. A to se već pokazalo u Domovinskom ratu.
i 2014. godine kada su Rusi prvi put napali Ukrajinu, Domovinskom ratu, koji je bio prvi zadužen za krizni menadžment Europska zajednica, je tako? Mi smo tada htjeli, što smo mi htjeli tada, 1991. godine? Mi smo se borili za priznanje, ne Amerikanaca. Mi se nismo zalagali, Tuđman se nije zalagao, Franjo Tuđman, dobijemo priznanje Amerikanaca. Nego mi smo se borili da se priznaju zemlje Europske zajednice tada. To je bio naš cilj. Da bi te države Europske zajednice, kasnije Europske unije, zakazale. Kad je riječ o Domovinskom ratu, riječ o ratu BiH i šire, i kasnije, što je bilo na Kosovu. Ko je preuzeo vodstvo? Amerikanci. Mi smo sami oslobodili svoju državu, ali su Amerikanci bili logistički prema nama korektni, da se izraze diplomatski. Rat u Ukrajini, koji je prvi bio zadužen za krizni menadžment, Ukrajinci, Francuzi i Njemci. Kako je završilo? Vidimo. Što to znači? To znači da mi ovdje u Hrvatskoj nećemo moći promijeniti svijet. Toga smo svjesni. Moramo biti mudri, pametni, pratiti trendove, ne biti naivni, što smo sve manji. Oni koji su iskusni među nama znaju da smo bili naivci 1991. godine, mi smo očekivali od ovih umproforaca druge, treće godine da će nas oni spasiti. Na kraju smo sami sad morali spasiti. Oslobodili smo se samostalno i riješili pitanje BiH na način da smo i tamo zaustavili rat. Međutim, posao nije dovršen, vidimo da je trajna nestabilnost. I moramo izgrađivati svoju otpornost, mi moramo biti otporni. Uz to naravno ide vojni rok. To više nisu uvjeti koji su bili za vrijeme Jugoslavije, kad sam ja morao složiti vojni rok, nego ti će ročnici biti koliko samo 2-3 mjeseca, primat će plaću, ide mirovinsko osiguranje, ali oni koji ne žele daju na drugi način pokazuju respekt prema političkoj zajednici, znači to će biti dobro za solidarnost u društvu. Druga stvar, prehrambena suverenost, mi moramo biti na planu samodostatnosti hrane, moramo biti uspješni. Mislim, negdje na 60% samodostatnosti, možemo imati puno više, primjer preko noći, ali to moramo. I naravno, treća stvar, energetika. Ona je ključ svega, ali bez energetike nema ništa. I tu imamo velike mogućnosti. Mi smo bili na 61%, 2% 90. godine, sad smo ispod toga, a s našim karakteristikama hrvatskima mi možemo imati puno više. Ja? Tako da vjerujem da moramo biti mudri, moramo biti pragmatični i u ovom svijetu koji je po prirodi stvari nestabilan, uvijek je bio nestabilan. Imamo ipak jednu malu oazu ovdje u Hrvatskoj, čuvamo tu oazu i odgajamo nove generacije, nove naraštaje Hrvata i Hrvatica koji će sa našim hrvatskim vrednotama, sa našim duhovnim vrijednostima znati nakon nas i s našim iskustvom i na temelju i naših grešaka znati upravljati našom političkom zajednicom koja se zove Hrvatska i koju volim. Hvala. Zahvaljujemo dr. Kovač. Molim vas, ostanite ako ima pitanja ili komentarima naravno budite kratki, ali postavite pitanja, dr. Kovač je na raspolaganju. Ako ima, ako nema, opet dobro. Evo, od Mladene. Miro, koje su perspektive rata u Ukrajini? Tamo si dala lijepe komentare na televizijama, rado sam te slušao. Kako predviđaš dalje razvoj situacije u Ukrajini? Ono što ja kažem, ljudi mi ponekad čestitaju, nekima nije drago jer sam vrlo realan. Ja sam inače pripadnik nekakve realne škole, znači onoga kako jest, kako ja to barem vidim. Prvo,
Bio sam u Americi 2015. godine, tada još stranački samo, bio na konferenciji, ja sam tada rekao Amerikancima, a bio je i onaj budući kasnije ministar vanjskih poslova Pompeo, rekao sam da 2015. godine da bi trebali Ukrajinci tražiti od zapadnih saveznika da pošalju mirovne snage. I da su 2015. godine, nakon prve invazije, poslane mirovne snage prijateljskih država, ne bi došlo do druge invazije. To se propustilo, ljudi smo i čudu gledali. Nažalost, pokazalo se da sam ispravno razmišljao. Kako sad svoje stvari? Rusi su okupirali 20% teritorija. Trenutno napreduju, nisu to neki veliki proboj, ali napreduju. Ukrajinci se zaista drže hrabro i motivirani su. Ali je teško zamisliti, barem sad može se promijeni, da oni mogu vratiti okupirana područja. Trump radi u biti ono, hoće on dalje to tako raditi, vidjet ćemo što napravio jedan predsjednik koji se zvao Eisenhower. Eisenhower je 52. godine, kad je bila izborna kampanja za predsjednika SAD-a, govorio da će on zaustaviti rat između Sjeverne i Južne Koreje. I kad je postao predsjednikom, kad je prisegnuo, on je prisilio južnokorejskog predsjednika, koji je bio saveznik Amerikanaca, da postigne primirje, on ga prisilio, sa Sjevernom Korejom. Evo danas imamo tamo primirje, na način imamo dvije države, Sjevernu i Južnu Koreju, s tim da postoji za Južnokorejce jedna dobra stvar, a to je da imaju na svom teritoriju američke snage. Sad za Ukrajinu je neki dan jedna američka banka, biti najjača američka banka, JP Morgan, je napravila oni su osnovali jedan centar za geopolitiku, ta banka. I ta banka kaže, ja sad citiram, postoje 4 scenarija za Ukrajinu. Prvi scenarij je scenarij 25% vjerojatnosti da to bude kao Sjeverna i Južna Koreja. Onda drugi scenarij da to bude Izrael. Onda postoji najveća vjerojatnost da to bude kao u Gruziji. Znači da će doći do primirja, ali da neće biti stranih snaga savezničkih na tlu Ukrajine i da će ona biti tamo nestabilna. Ovo južnokorejski da će biti snaga, izraelski također, ne postoji još jedna će Ukrajinci to moći vratiti, što ono nije vrlo izvjesno. Tako da sad, kako stvari stoje, teško da će moći Ukrajinci vratiti okupirana područja, ali tu postoje dvije ohrabrujuće misli. Prva ohrabrujuća misla, to ja kažem kao Hrvat, ja nisam Ukrajinac, meni je lakše. Nakon 1870. godine, kad su Prusi, Njemci, porazili Francuze u tom prusko-francuskom ratu koji su Njemci isprovocirali Bismarck s jednom depešom, sad nemamo detalje, to je bila fake news, rekli smo danas, hibridno ratovanje, telegrafska vijest. Su Njemci prisilili Francuze na kapitulaciju i uzeli su Alsace-Lorraine, Strasbourg, Metz, tamo je jedna katedrala poznata. 1918. godine to se vratilo Francuska. 50 godina je prošlo, ali se to vratilo. Ukrajinci moraju biti mudri. To kažem, meni je to lako reći. Za sada to ostaje pod okupacijom, koliko dugo vidjet ćemo, ali 80% Ukrajine, ja to tako gledam, je slobodno. Znači 80% Ukrajine nije pod utjecajem Rusije. Znači oni su postigli veliku stvar Ukrajinci. Jer se nisu i ne bore se protiv neke manje države, nego bore se protiv jedne od 3 velesila, supersila, postoje 3 supersile.
Amerika prva, druga Kina, treća je Rusija. To je realnost. I Ukrajinci se dobro drže. Ja vidim njihovu budućnost pozitivno, pod uvjetom, i opet tu fali, sad će biti malo kritičan prema Europi, tu fali Europi ta jedna rafiniranost, jedna snaga, jedna vizija. Što mora napraviti Europa sa Ukrajinom? Ako zaista želi Ukrajinu zaštititi, uzeti je pod svoje, a nema drugi. Činjenica je da tamo, ja sam bio u njoj nekoliko puta, i 2005. i 2006. i kasnije, imaju problema sa upravljanjem, imaju te oligarhe, imaju tu korupciju, mi to sve znamo, nemaju samo oni. Ali, jedini model koji ja barem vidim, sad će Njemci bi rekli ne može, jer to košta. Francuzi bi rekli ne može, oni su slaporječivi, ali ono što treba napraviti. Isto što su napravili Njemci, isto će Njemačka. Uzeti pod svoje. To će naravno biti za njih frustrirajuće, za neke generacije možda starije. Uzeti ih pod svoje, poslati administrativce, ulagati i pretvoriti tu državu u sljedećih 30-40 godina u jednu modernu, uspješnu ekonomiju. Nema druge. Sa nekim lijepim riječima, od toga nema ništa. Treba Ukrajinu, ako smo iskreni, ako je Europa iskrena, Europska unija, ako smo iskreni, pitanje jesmo li iskreni, ne govorim za nas Hrvate, mi smo najmanje upitni. Mi dajemo više po glavi, mi dajemo više nego mnogi drugi. A mnogi drugi imaju više od nas. Ne računaju Baltičke države i Poljaka koji imaju naravno svoj interes. Ali ako smo iskreni, i ako su Njemci iskreni, Francuzi iskreni i ovi drugi zapadnjaci, naši prijatelji, partneri iz zapadne Europe, da se tako izrazim, treba uzeti Ukrajinu pod svoje. Hvala. Može jedno pitanje. Naravno. Recite mi kakva prijeti ugroza od Svjetske zdravstvene organizacije za Hrvatsku? Budite još konkretniji. Vi znate, vi ste međunarodni bavite se s njim. Znači šta gledate? 19.7. da treba pristupiti ugovoru sa Svjetskom zdravstvenom organizacijom. Će imati ovlasti da može raditi što god hoće. Dođe li sljedeća pandemija? Znamo šta je bilo sa pandemijom. Da je to izmišljeno i da je to namjerno napravljeno. Znači, što se tiče Svjetske zdravstvene To je bit, a ne Ukrajina. Ukrajina nami kao Hrvatima ne ništa pomogu. Mene ne interesira Ukrajina. Mene interesira moja domovina i moja država. Ukrajinci nisu ni donosili oružje, nisu nas priznali među prvima. Mi razgovaramo sada o... Ja hoću reći, znači ova ugroza što vlada od Svjetske zdravstvene organizacije, to je problem. Sve okej, ali... O tomu treba razgovarati. Sve okej, ja ću reći samo ovako, znači, mi smo ovdje razgovarali sada ne samo o nama Hrvatima prema Ukrajini, mi sad govorimo o ovim svjetskim fenomenima, tako kako Europska unija to gleda, ne gleda, što čini, što ne čini. Neka vi to iskrenosti, od njih nema. Pa. Sve okej, samo da kažemo, gledajte. Što tiče Svjetske zdravstvene organizacije, ona nije na kraju bila presudna u Hrvatskoj za način kako smo mi upravljali tom pandemijom. Okay? Ono što bih ja rekao, to je dosta teška tema, jer nećemo sad potrošiti cijelu večer na to, samo ću reći sljedeću stvar. Što je pokazala pandemija? Ona je pokazala da je bila zabluda da se zanemarivalo koliko su važne države. To je najveća lekcija i ona je pokazala da ne ide bez nacionalnih država. Možete imati Svjetsku organizaciju zdravstvenu, Ujedinjene narode, Svjetsku banku. Ono što je ključno i što je vama ključno i meni ključno je što? Brine li moja država o meni? Štiti li moja prava ili ne? Štiti li država moja prava u ovim vremenima globalizacije, šireće kapitalizma ili ne? Ako država to ne čini, ako politika to ne čini, onda se narod diže, buni se i pada vlast. Prema tome, treba biti mudar i ovo je pokazalo još jedan put da je temelj svjetskog poretka je sustav nacionalnih država, svidjelo se to kome ne. Hvala lijepo.
Evo.